A može ići i gore. Može ići i gore. Nedavno smo imali jedan stan na aukciji, procjena je bila na nekih 210. Niko od nas nije vjerovao da će proći 230. Rekli smo, ajde, jedinstvena je, pa će možda doseći 230. Cijena prodajna je za 265. Išlo bi to i više. Imali smo 5 zainteresiranih, na kraju su ostale 3 koji su stvarno željeli tu nekretninu i nekretnina se prodala 50.000 eura više. I tu je naravno otišlo dalje od statističke cijene, a zovemo to emocionalnim kupcima. A imate i drugu stvar gdje smo imali jedan stan gdje smo ga procijenili na 260 po zadnjim prodajama što smo imali. Stan je bio top, tip tap, sve je imao, znači niti jednu manu. I procjenitelj isto rekao oko 250 i ništa, probali smo 6 mjeseci, nije išlo i na kraju smo ga prodali za 230. Znači bili smo primorani, nema tržište, ljudi ne mogu dignuti taj iznos kredita i jednostavno bili smo primorani smanjiti cijenu. Jako vam je bitno da prodaja nije obećanje cijene, nego je cijeli proces. Proces dovodi do krajnje prodaje. Da li će to ići gore ili dole, ovisi